Dakle, bolcin i prsten su stavljeni, spremni za umještanje. Sljedeći postupak je vraćanje karburatora i urane, zatim kape. Karburator je vraćen na svoje mjesto, zatim stavljamo kapu i dihtung. Zaboravio sam reći da između kape i stubline mora biti dihtung i između stubline i mašine također mora biti jedan dihtung. I ispod karburatora i ispod auspuha, to jest na spoju auspuha i stubline. Idemo dalje za sklapanje. Sada opet dotežemo podjednako u nakresu. To je završeno, vraćamo auspuh na svoje mjesto. Prvo paljenje. Otvorimo gorivo.
To je to. Promjena klipa. Karika. Bye bye.